Lijep pozdrav. Evo nas u 10. zadatku, Dakić Elezović, knjiga iz matematike. Zadatak glasi ovako, tu su zapravo dva zadatka. Točke D i E pripadaju kracima AC, odnosno krak BC, trokuta ABC i usput AB paralelno sa D. Poznate su duljine stranica. AB je 20, D je 15, AC je 16, pitanje koliki je AD. Gledajte, kako je šitati ovaj zadatak? Znači, radi se o trokutu ABC, pa mogu ga probati konstruirati. ABC. Bilo kakav trokut, pazite, kada skicirate, zapravo ovo nije konstrukcija, nego skica, tu prostom rukom sam radio, kada ga skicirate, nikad nemojte skicirati jednakostraničan trokut sa svim jednakim stranicama, jer možete doći do, na neke krive zapriječke. Dakle, što mi još znamo? Da je točka D na stranici na kraku AC, znači tu je negdje, točka E je na BC, tu negdje, i AB paralelno sa D. Znači, AB i taj DE će biti paralelno. Evo, možemo staviti tu D i ovo je paralelno, tu je E. Što je poznato? AB je 20 cm, DE je 15, AC, dakle cijela ova stranica je duga 16 cm, pitanje je koliki je ovaj AD. To je uvijek. U prethodnom videu sam objasnio da li se pouča i rekao sam ovako. Ako uspoređujem stranice, duljine stranica koje su paralelne, znači nasuprot ovog vrha, tada moramo uvijek krenuti, kad slažemo razmjer, kad upotrebljavamo duljine stranica sa ove ili s ovog kraka, uvijek od vrha se. Dakle, što to znači? AB naprema DE. Sad, česta greška koju radite da kažete da je to AD naprema DC. Nije točno. Znači, najveća ova stranica naprema ovo je jednaka ovoj ovdje duljoj naprema kraću. Dakle, jednako je AC naprema DC. To je taj omjer. Dakle, kad god imamo ove stranice koje su nasuprot ovog vrha, kad ih uspoređujemo sa ovim duljinama, uvijek moramo kretati od vrha C. Znači, duža naprema kraća je duža CA naprema kraća CD. Amo uvrstiti sve što znamo. AB je 20, naprema DE je 15, jednako je AC je 16, naprema DC. Zašto sam uopće krenuo sa tim stranicama, zašto ne sa ovima ovdje? Pa gledajte, zašto bi kretao i slagao razmjere s ovim ovdje duljinama kad njih uopće ne znam? Dakle, one koje znam i ona pa mi nedostaje. To je tu. Dobro. Množimo vanjski i vanjski. 20 puta duljina DC je 15 puta 16. Sad to izračunamo. 15 puta 16 je 240. Znači, 20 DC je 240, kad sve podijelim sa 20, duljina stranice DC je 240 deljeno 20, to je 12 cm. Je li to pitanje? Ne. A, DC je 12, AC je 16, a mene zanima AD. AD je upravo razlika. Znači, duljina stranice AD je duljina stranice AC minus duljina stranice DC. Dakle, 16 minus 12 je 4 cm. To nije sve. U ovom zadatku se krije još jedan zadatak. Početak je isti. Imamo trokut ABC, vrh D i E, znači točke D i E sjeku krakove AC, odnosno BC, i DE i AB su paralelne. Ovog puta ne znamo duljine stranica, ali znamo ovo, da je duljina stranica AB naprema DE, dakle ova naprema ova je 7 naprema 5, a ne trebamo duljine stranica ni AD ni CD, nego njihov omjer. Koliko je AD, dakle ova naprema CD. E sad, ovdje mi se čini možda zgodnije zapisati ne ovakvu obliku razmjera, nego u obliku dva razlomka, dijeljenje kao razlomačka centra. Pa onda mi krenuti od onoga što nas zanima. Pazimo, opet imamo na umu da imamo ove duljine paralelnih stranica. Kad su duljine ovih paralelnih stranica, da moramo uvijek povlačiti razmjere iz vrha C. Dakle, AD
malo mi je nezgodno, on ne ide iz vrha C, ali ja ga mogu prikazati kao razliku ovih dviju duljina. AD je zapravo duljina AC minus DC. Znači ja to tako razdravim. AC minus DC ili CD, to je sve jedno. Kroz CD. Dakle, meni je ovo pitanje. Gledajte što sam ja sad uočio. Ovdje imam razumak, brojnik ima dva dijela. Ja mogu rastaviti brojnik i zapisati ovako da je to AC kroz CD minus CD kroz CD. Duljina CD kroz duljina CD to je 1. Kako uopće to uopće 1. AC naprema CD. AC je cijela ova stranica naprema ovoj, naprema CD. A to je isto kao AB naprema DB. Dakle, jednako je AB naprema DB minus 1. AB naprema DE je zadano to tih 7 petina minus 1. Jedan ću odmah prikazati kao 5 petina i omjer je, dakle, rezultat je 2 petine, odnosno AB naprema CD jednako je 2 naprema 5. I to je riješen ovaj zadatak. Hvala što ste gledali i ovaj video.